Živimo ljudi Lana ovdje. I u današnjoj epizodi ljudi htjela sam da vam pokažem kako izgleda jesen u mom kraju. Hajmo da krenemo. Kao što možete da vidite po zemlji, ima više nekako blate zemlje nego trave. I ono što ja jako volim je što je lišće jako, jako, jako lepe boje. To je žuto. Vidite koliko je lišće opalo, sve šuška. I također vidite kako su grane goli po nekog lišća, lista to je da kažem. A vidite koliko ovdje ima lišća opalo. Ma se kaže, vidite ovu granu kako je lepa. Puno su ovog lišća. Kao što možete da vidite, ima ovo drvo puno samo suvih listova i golih grana. Dok ovdje imamo četinarsko drvo, puno zelenih bodljica. Vidite kako izgleda to drvo. Evo je pored njega još jedno. Evo ga. Vidite. Isto puno bodljica zelenih. A i sve je manje ljudi po igralištu. Tamo možemo da vidimo žute listove. Evo i ovdje primjer, vidite tu zeleno, a ovdje žuto. Možete da vidite, ovo su grane od cveća, sve su uvenule sem nekog cveća. Evo, na primjer, ovo cveće još ostalo čitavo. Vidite tamo kako je lepo drveće, žuto. I ljudi, to je to bilo od ovog videa. Ako vam se sviđalo, lajkujte, subscribeujte, prijavite se na moj kanal. I da, ljudi, ako želite vi da mi snimite kako u vašem gradu izgleda ili u vašoj ulici izgleda jesen, u zagradi napišite i pošaljite mi video, u zagradi napišite ime grada, onda zatvorite zagradu i napišite jesen u mom kraju ili u mojoj ulici i u zagradi Lana Kerić, da znam da je za mene namenjeno. To je to bilo od ovog videa, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!